Esselamu alaikum i dobar dan, dragi trećaci. Za današnji nastavni sat potreban vam je sljedeći materijal. Udžbenik, naš jezik i pribor za pisanje. Pa da počnemo. Pažljivo posmatraj ove dvije slike i reci mi šta vidiš na njima. Da, tačno tako. Na prvoj mama češlja Ajninu smeđu dugu kosu. Dok je na drugoj Amidža je oštrio kosu dok nije ugledao dugu. Primjećujete da se u obje nalaze riječi koje se isto pišu, ali imaju različito značenje i različito se izgovaraju. U prvoj rečenici riječ kosa odnosi se na vlasi djevojčice Ajne, a u drugoj riječ kosa označava alatku za košenje trave. Riječ duga u prvoj rečenici označava dužinu Ajnine kose, dok u drugoj rečenici odnosi se na pojavu poslije kiše. U toku govora i čitanja, načinom izgovora ovih riječi, naglašavamo razliku u značenju. Riječi dugu kosu u prvoj rečenici se izgovaraju kratko. U drugoj rečenici riječ duga se izgovara duže. U našem jeziku postoje riječi koje se isto izgovaraju i pišu, a imaju različito značenje. Značenje tih riječi određujemo u rečenici. Te riječi istog oblika, a različitog značenja, jednim imenom nazivamo homonimi. A evo još par primjera. Dunja je kuhala slatko od dunja. Mama i Tara su zimovale na Tari. Dok smo brali dudove, mama je pekla kolače i sukane dudove. Nana Safija je spremala ukusna jela. Ispred naše kuće se nalazi velika jela. Hajde da provjerimo šta smo mi to na ovom času naučili. Kroz par primjera ćemo to vidjeti. Otvorite vaše sveske za školski rad i napišite prvi zadatak. Pa da počnemo. Šta označavaju sljedeće riječi? Dok joj se na vjetru kosa talasa, sa kose padine kosa gleda oca kako kosi. Nadam se da ste svi ovako uradili zadatak. Prva podvučena riječ kosa odnosi se na kosu na glavi. Druga riječ kose padine odnose se na strme padine. Kosa, to je vlastita imenica, i kosi vrši kosidbu.
Drugi zadatak. Odredi kojoj vrsti pripadaju date riječi i od njih sastavi po jednu rečenicu kao što je započeto. Imamo primjer. Radio, glagol i radio, imenica. Rečenica glasi: dok sam radio, negdje se čuo radio. Riječi koje vi treba da upotrebite su sljedeći: rada, rada, njuška, njuška, jela, jela, jela. Mislim da ni vama ovaj zadatak nije bio težak. A evo i rješenja istog. Rada je vlastita imenica, a rada raspoložena. Rečenica glasi: Rada je bila rada da joj pomogne. Drugi primjer. Njuška, to je imenica i označava deo glave životinje. Njuška je glagol miriše. Rečenica bi glasila: pseća njuška stalno nešto njuška. I treći primjer. Jela je vlastita imenica, jela, glagol jesti i jela, imenica drvo. Rečenica bi glasila: jela je pod jelom jela jagode. Slijedi treći i posljednji zadatak. Sljedeća rečenica je napisana riječima istog oblika, ali ne i značenja. Pokušaj ih zamijeniti riječima istog ili sličnog značenja. Rečenica je: gore, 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 gore. Odgovor na ovo posljednje pitanje bi bio: iznad lošije plamte šume. Za domaći zadatak potrebno je da u udžbeniku Naš jezik uradite vježbanja koja se nalaze na 62. strani. Nastavnu jedinicu pripremila Elmedina Karišik. Hvala na pažnji.